U prošlom smo videu rekli da je Isus bio neobični kralj, koji je promijenio čitavu povijest. U ovom ćemo saznati kako je to uspio. U Isusovo vrijeme, dakle prije 2000 godina, mnogo je toga bilo drugačije nego danas. Nije bilo interneta, tableta, mobitela, automobila, frižidera, struje, dječjih prava ili prava žena. Bolesti su tada bile često vrlo raširene, a bilo je i jako puno siromašnih i napuštenih. Isus čini povijesni zaokret, jer se kao kralj i Bog približava upravo svim onim ljudima koji su u to vrijeme zauzimali neko niže mjesto u društvu. Tako će on prihvaćati djecu i rado ih slušati, a među svojim će sljedbenicima imati ne samo muškarce, već i žene. No, možemo reći da su dva oblika susreta ključna. Kao prvo, Isus liječi. Naime, u Isusovo se vrijeme držalo da su mnoge bolesti kazna za grijeh, pa se na bolesnike često gledalo s prijezirom. Osim toga, jer su se mnoge bolesti mogle širiti dodirom ili bliskim kontaktom, bolesnici su često bili napušteni ili odbačeni izvan granica grada. Unatoč tome, Isus će im često pristupati, liječiti ih, pružati im ruke, razgovarati i suosjećati s njima. Tako je i djelima navještao radosnu vijest i pokazao da je kraljevstvo Božje već među ljudima. Kao drugo, Isus oprašta grijehe. Na grijeh se tada gledalo slično kao i na bolest. Kao na nešto što se može širiti među ljudima. Zato su mnogi koji su se pravili velikim vjernicima izbjegavali imati bilo kakav odnos s nekim za koga se znalo da je počinio neki grijeh. Nasuprot takvom ponašanju, Isus će se baš družiti s grešnicima. Ne samo to, on će im opraštati grijehe. Na taj način Isus pokazuje da je Bog milosrdan i još više, pokazuje da je on sam Bog. One kojima oprašta grijehe daje poziv na obraćenje, odnosno promjenu srca na bolje. No Isusovi suvremenici, a to su ljudi koji žive u istom trenutku, odnosno vremenu, bili su još i farizeji, zeloti, pismoznanci i leviti. Farizeji su bili Židovi koji su se strogo držali židovskih propisa. Zeloti su bili posebni po tome što nisu vjerovali u uskrsnuće. Pismoznanci su pak jako dobro poznavali svetopismo, a leviti su bili dio svećeničkog staleža. I s njima se Isus često susretao, ali nisu si baš kliknuli. Najvažnije od svega rečenog je to da Isus može mijenjati i nas, makar ga mi ne vidimo. Čitajući svetopismo, na misi, ispovjedi ili u molitvi, možemo čuti Isusa koji nam oprašta grijehe i poziva nas na obraćenje. Poziva nas na to da se promijenimo i budemo još bolji. Kao i svojim suvremenicima, tako i nama. Isus poručuje: ne sudite i nećete biti suđeni. Praštajte i oprostit će vam se. Prema tome, sve što je potrebno da se promijeni povijest jest susresti čovjeka i jednostavno ga voljeti.